Sportski pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli. Još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom je pred vama i vjerujemo vrlo, vrlo potentno. Trudimo se, sugerirate nam preko društvenih mreža i mi to prihvaćamo. Kažu, dovedi nam Acu. Acu Petrovića. E, upravo Acu Petrović bit će naš današnji gost, tema Hrvatska košarka, jer svima je jasno ako ste pratili medije. Aleksandar Petrović, Aco Petrović, Aco Trica, vraća se u HKS kao šef struke. Čeka ga odabir novog izbornika, nakon odlaska Damira Mulaomerovića. Čućete uglavnom kakvi su planovi, jer period koji slijedi definitivno je period resetiranja na tvorničke postavke hrvatske reprezentativne, a čini nam se i klubske košarke. Osim toga, govorit ćemo o nogometu. Puno će biti nogometa. Gost je Igor Jovičević, Liga prvaka u Sportu nedjeljom, trener Šaktara iz Donjecka, ukrajinska priča. Vjerujem da će vas zaista zaintrigirati. Ide head, idemo sa prvom temom. Još jedno sjajno izdanje emisije vas očekuje, pa jedino Sport nedjeljom nudi ovakve teme, ali i goste, poštovani gledatelji. Košarka i nogomet u prvom planu. Nogometna reprezentacija oduševila je još jednom i hvala im na tome. Malo ćemo o njima, ali više o klubskom nogometu s naglaskom na Ligu prvaka. Da, i o tome se bavimo. Jedan od najugodnijih iznenađenja do sadašnje Lige prvaka je ukrajinski Šaktar iz Donjecka, kojeg vodi hrvatski stručnjak Igor Jovičević. Ulovili smo hrvatskog trenera uoči povratka u Šaktarovu bazu i ekskluzivno za našu emisiju govori o životu i znanstvu kluba, koji je jedna od svjetlih točaka kontinentalnog natjecanja posljednjeg desetljeća. Treninzi pod uzbunama, putovanja vlakom, autobusom uz mir iz baruta. Igor Jovičević bit će s nama. Hrvatski nogometni savez, osim dobili rezultata, ima ljude koji se bave budućnosti, izdaju knjige, ostavljaju iza sebe pisane tragove ono što se godinama stvaralo, proučavalo u sustavu našeg nogometa, upravo kao što smo rekli za one koji baštine najvažniju sporednu stvar na svijetu. Glavni instruktor Petar Krpan i glavni tajnik Vlado Iveta reće nešto više na ovu temu. Aco Petrović, ekskluzivno i samo za Sport nedjeljom nakon inauguracije na mjesto sportskog direktora HKS-a, o planovima, idejama, potencijalnim kandidatima za mjesto izbornika, netom završeno Eurobasket, relacijama sa Stojkom Vrankovićem, Dinom Rađom, bit će zanimljivo. Imamo još nekih aktualnosti, ali ovo je dovoljno, vjerujemo, idemo u studio. Hrvatska je drugi put u Ligi nacija pobijedila Dansku, koja je slovila jedna od najboljih europskih reprezentacija, a koja posljednjih godina nije baš gubila utakmice. Sosa i Majer potopili su danske nade, koje su se tek malo pojavile u 77. minuti nakon gola Eriksena. Vatreni su tako pred vratima Final Four Lige nacija, jednog od najvećih uspjeha hrvatske reprezentacije. Nakon bronce je u Francuskoj i srebra u Rusiji, plasman na završni turnir Lige nacija bio bi najveći rezultat. Veći je od dvaju četvrtfinala Eura 96. i 2008. Uoči zadnjeg kola Hrvatska je prva u skupini s 10 bodova, dok su Danci ostali na 9. Francuzi su pobijedili Austriju, no ne mogu dalje od trećeg mjesta. Trikolori imaju 5 bodova, Austrija 4. U zadnjem kolu Hrvatska gostuje u Austriji, a Danska dočekuje Francusku. Hrvatska je pobjedom u Beču sigurno prva, a bit će prva iako Danska ne uspije pobijediti Francusku, i to kako god odigrala s Austrijom. Hrvatska dakle slavila nad Danskom i osigurala prvi pot u ždrijebu za Evropsko prvenstvo 2024. Osim toga, razlog Dalićevog, ali i našeg optimizma su mehanizmi u igri koji su prezentirali naši reprezentativci u Zagrebu. Važno je naglasiti da je i klupa odradila svoj itekako. Upravo ta širina je ta koja budi zalog za optimizam u godinama koje dolaze. A kako su Vatreni izgledali u srazu protiv Danaca, daje nam apsolutno ulogu jednog od pritajenih iznenađenja koje će se moguće dogoditi u Kataru na svjetskoj smotri. Igrači prate izbornika, on razumije njih. Jedino 20.000 navijača u Zagrebu nikako ne razumije na kakvom ruglu stadiona i dalje igraju aktualni viceprvaci svijeta. Ima li uopće srama kod onih koji iole mogu donijeti važeću odluku po tom pitanju? Ima razgovora. Poštovani gledatelji, koje srdačno vas pozdravljamo još jednom,
koje radimo spontano, a to je taj nekakav čar neplaniranih intervjua, susreta, slučajnih kava, rekli bi. Jedna od njih je upravo sad se dogodila, ali vrlo malo vremena, i to malo vremena, hvala mu na tome, odvojit će, ja bih rekao, jedno vrlo intrigantno nogometno trenersko ime, ne tako nepoznato, naravno, u Hrvatskoj. Riječ je o Igoru Jovičeviću, sjećate se mulca, rekli bi, u Dalmaciji, koji je vrlo rano otišao u Real Madrid i svjetla reflektora su govorila velika karijera. Vrlo brzo krenuo u trenerske vode i skrenuo pozornost na sebe, bio u Dinamu, Celju u posljednje vrijeme, a sada, odnosno kasnije, nakon toga opet u Ukrajini, a sada Liga prvaka i ona muzika. Igore, hvala ti lijepa na vremenu što ćeš odvojiti za, ja se nadam, tvoju emisiju Sport nedjeljom i ono malo što smo se družili dok si bio tu u Hrvatskoj, da. Rado si se odazivao i hvala ti na ovom vremenu. Ništa, dobro jutro svima, tebi osobno i svim gledateljima. Znači, ajmo odmah od ove glave. Kratko si mi tu, odlaziš vrlo brzo, čekaju te obaveze koje neće dugo trajati, jer će na svjetsko prvenstvo nas prekinuti. Šahtar, trener Šahtara, vraćaš se vrlo brzo na mjesto svoje sreće, ali ajmo za početak. Sjajan start Lige prvaka, tvoja skupina. Pobjeda, remi? Neočekivan, skroz. Jer u svaku utakmicu smo ulazili kao outsideri, favoriti su bili nasuprot nama i Leipzig i Celtic i sad dvije utakmice koje nas očekuju sa Real Madridom. Svjesni smo svoje kvaliteta i svojih nedostataka koji nas krase, ili u ovom slučaju možda taj nedostatak iskustva možemo okrenuti u neku prednost, jer nekad kad si mlad ne razmišljaš o posljedicama, ideš srcem i onda to se nekako okuražiš u tijeku utakmice i mogu se desiti dosta čudesne stvari kao protiv Leipziga. Nekako te Bog te malo nagradi, pokloniti malo golman onaj prvi gol, pa te ponesu emocije, pa nekako još digne ti se adrenalin i na kraju ti se desi da pobjediš boljeg protivnika od sebe. A to je stvarno ono, mora se poklopiti 100 faktora da bi pobjedio boljeg od sebe. A to je, da. Taj dan favorit mora opravdati ulogu favorita. Jasno. I taj dan mora pokazati on da je bolji od tebe, a u slučaju da nisu na 100%, uvijek ima šanse pobijediti. Tako da jako, jako dobro iskustvo, fenomenalno iskustvo. Igrajući prvi put, evo ja osobno, Ligu prvaka, ne znaš kako da se snalaziš u određenim trenucima, ali jednostavno hvataš te neke korake, donosiš rješenja, moraš brzo donositi rješenja. Ali sve u svemu, 4 boda od utakmice je jako dobar. Kapital za dalje. Samo mi reci, kako je uopće došlo do Šahtara? Pa dobro, evo ja sam već godinama povezan sa ukrajinskim nogometom. To je jasno. I zadnje 2 godine u Dnjepru stvarno smo radili jako dobar posao i faktički dignuli na jedan novi nivo klub Dnjepro, koji danas igraju sad u Conference Ligi i gdje su i vrijednost igrača otišli na 3-4 puta veću vrijednost. Sam klub je ostvario vrhunske rezultate i mislim da je to prepoznato od strane velikana Ukrajine i od strane drugih klubova, gdje je poslije početka rata dobio sam upite zaista sa više strana. Međutim, meni srce nekako vuklo da se ja vratim u Ukrajinu, da se vratim u Dnjepar. Zaista je bila ta ideja. Međutim, kad je došao poziv Šahtara iz Donjecka sa konkretnom ponudom, mislim da je to bila ponuda koja se nije mogla. A koliko je Srna tu sudjelovao? Pa sigurno da je važnu ulogu sudjelovao, ono, jer je on sportski direktor kluba. Da, zato i govori, da. Ali nije jedini koji donosi rješenje. Sigurno da je tu i predsjednik Rinat Leonidović Ahmetov i generalni direktor Sergej Palkin sa svojim suradnicima još, koji su u toj nekoj skautskoj službi. Oni donose rješenje i na kraju krajeva među nekoliko kandidata koji su bili vrhunskih imena, odabrali su mene. To je velika, velika čast. To je strašno. Igore, kad govorimo o Šahtaru, naravno da ćemo dotaknuti tu temu koja je bolna, koja je drugačija i koja je posebna za taj klub, i ne samo za njega, nego kao što smo rekli, Dnjipro i svi ovi klubovi koji su pod tim ratom na neki način zahvaćeni. Ali taj Šahtar više nije onaj Šahtar koji bi ja nazvao iz onih najboljih vremena. Iz jednog razloga, ne samo seljenja iz svog doma, jedan put, drugi put, treći put,
nego i sada svi oni Brazilci, sva ona imena, ona kultna imena koja su na neki način crno-narančasti dres obilježila posljednjih godina, oni više nisu tu stanovnicu. Klub je izgubio te igrače, tražili ste zaštitu malo UEFA jer su oni to mudro iskoristili igrači. Aha, rat je, sorry, prekid ugovora i tako dalje. Kako se ta ekipa je ukomponirala za tako jako natjecanje poput za Ligu prvaka? Kako ste uspjeli? Pa ovo, vjerojatno moj odgovor neće biti tako koncizan. Nemamo baš puno vremena, ovo je stvarno velika tema. I jednostavno bio si toliko godina vezan sa brazilski nogometaši gdje su evo, sav nekakav imidž i status kluba je povezan sa tim atomskim brazilskim Šahtarem koji su ostavili traga i u evropskim natjecanjima i u zadnjih 14 godina igrali su 13 puta u grupi Lige prvaka. Znači mi govorimo o velikanu europskog nogometa koji je možda najbolji klub u ovom istočnom dijelu, bez sumnje. I ta promjena vektora, ta promjena pravca u strategiji, silom prilika, pa možda i mlađim igračima, talentiranim igračima u Krincima je došlo kao prste na ruku, jel? Gdje su oni godinama nazad odlazili u druge klubove ili na posudbe ili razočarani zbog nedostatka šanse. Prilika koju što bi, i sad se to nekako složilo da su ti neki talentirani klinci, evo imam 12 reprezentativaca, sad u ovoj reprezentativnoj stanci, imam 7 reprezentativaca za A selekciju koji su većinom mladi i petorica koji su za U21 koji su još mlađi od tih mladi koji igraju u prvom sastavu. Tako da ne bi dobili priliku da se nije ovo dogodilo. Tako da ajmo gledati pozitivno u svim ovim nedaćama koje su nas zadesile i svim ovim ružnim trenucima koje ukrajinski narod proživljava. Ali sportski gledano za klub Šahtar, ovo može biti jedna velika prekretnica da se napravi jedan novi projekt koji je recimo Dinamo Kijev počeo prije 4 godine i oni su već sa tom ukrajinizacijom počeli i zato su imali zapažene rezultate, imali su solidno i najmanje su istrpili sada na početku nekog svog ove sezone. Međutim, kao potencijal u progresu mislim da imamo jako veliki potencijal da se napravi odličan projekt. Domaće prvenstvo igrate u Lavu, je li tako? Da. Evropske utakmice igrate, jer je tako dogovoreno, u Varšavi. Kako to nomadski izgleda taj život? To je nevjerojatno. Okay, jasno mi je u jednom trenutku da nisi bio u Donjecku, nego si u Lavu ili si u Kijevu ili okolici Kijeva, pa znaš da si tu. Aha, spustit ću kofere, tu sam. Vi stalno negdje idete, stalno autobus. I to autobus, je li tako? I autobus i vlak i avion. I onda ta putovanja te raznesu i fizički, i psihički. U stalnoj sam komunikaciji sa ljudima koji su većinom iz Donjecka. I onda prepričavaju mi događaje kako je to u stvari počelo. Mene to i interesira. Imam određenu dozu empatije kako sa igračima, tako i sa ljudima logično, koji rade. Logično. I stvarno se osjećam sa njima. Izgubili su dom nekoliko puta u zadnjih, od 2014. I zaista, evo, dosta ima improvizacije, dosta ima zadnjih informacija od federacije, gdje sada, kako. Nismo imali u planu da prva dva kola uopće počinemo u Kijevu, pa smo nakon svega mislili da ćemo igrati u Varšavi prvenstvo. Pa na kraju bit će u Ukrajini, pa na kraju će biti negdje u Lavovu, pa na kraju u Kijevu. Za otvaranje na dan nezavisnosti Ukrajine je bilo otvaranje naše utakmice. Pa ne znaš kako će se desiti, ne znaš kako će reagirati strana koja je napala Ukrajinu, Rusija, jel? Kako će biti prekid, pa smo dobili protokol kako se ponašati u slučaju uzbuna, gdje otići, taj sav neki psihološki pritisak, a istovremeno razmišljati kako dati informacije. O sustavu 4-2-3-1 ili ćeš našao. Evo recimo, pred odlazak u Leipzig, trenirali smo, bila uzbuna, prekinuo sam trening. Morali smo ući u hotel, bilo je još par minuta, šta ćemo, ajmo. Moram pobijediti Leipzig jer bez obzira kakva je situacija, navijači, osjećamo pritisak navijača, osjećamo
jednu energiju i očekivanje. Hoću pobijediti. To da... sam upravo ti opitati. Koliko ta je psihoza i to je apsolutno nenormalni uvjeti. A koliko to, u stvari to, ja ću se malo onako seljački izraziti, živine radi od vas. Ono, baš onako kontra od onoga što bi neko drugi htio. Da vas spusti, da ste energetski loši, da, ste, da se ne možete koncentrati. U stvari to na neki način možda i budi taj, to glava u vama. A da, ispit zrelosti zaista i provjerava tvoj karakter, provjerava materijal od čega si napravljen, ono, baš si nekako na stalnom adrenalinu da dogovoriš optimalno, jer su zahtjevi visoki. Bez obzira kakva je situacija, svi hoće pobjedu. Bez obzira s kim igramo, svi hoće pobjedu. Jer Šahtar je veliki klub, ne možemo si dopustiti da idemo u utakmicu, pa dobro, vidjet ćemo šta. Ne, mi moramo se postaviti kao da smo mi ti koji se pitamo, ali moramo biti svjesni gdje igramo, s kim igramo i u kakvim uvjetima igramo. Tako da mi znamo u kakvim uvjetima igramo, ali kad počne utakmica zaboravlja se to i onda se... Je... Jasno, ali što kaže predsjednik? Je li taj čovjek, čovjek koji daje novac, koji je stvorio respektabilan evropski gigant, koji se, rekli smo, ko ovi nomadi iz okolice Šarme Šejka u Egiptu, dođemo jednakom trenutku da kaže, ba daj, dosta mi je više, šta meni to treba? Ne, imam predsjednika koji je zaluđen nogometom i ja osjećam to. U svakom je trenutku šta sa nama. Šta on hoće? Hoće prepoznati nogomet, hoće da igramo napadački, hoće da imamo lice, da imamo identitet i da imamo integritet. I što hoće od kluba? Nastavi taj projekt koji on, to je njegov hobi, njegova igra, njegov život. Sve vrijeme znam, dok sam radio u Karpatima, dok sam radio u Dnjipru, šta znači predsjedniku Ahmetovu Šahtar. Ja sam jel on vjeruje da će se vratiti u Donjecke? Pa sigurno da oni se bore za to. Siguran sam, evo, sve ovo što radi sada i ukrajinska vojska, ZSU, ide ka tome da se povrati taj dio teritorija koji je oduzet nasilno. To je ukrajinski teritorij, oprostite, pa to ne možeš ući nekom u kuću i oduzet mu dvije sobe. Moraš ga izvaditi. Če vremena malo treba će. Mama, znam da ulazimo možda u neke sfere koje možda tebi nisu, niti važne su ti, ali nisu tvoj svakodnevni itinerar, raspored promišljanja i djelovanja. Ali daj mi reci, u toj regiji, jasno mi da postoje ljudi koji su rusko porijekla, rusofili, osjećaju se nekako, eto, da matica Rusija im je tu blizu, žele to. Ali kako su kontradiktorne informacije, imaš na YouTube-u prozapadne vijesti, vrlo malo je ti proruski. Što u stvari, po tvojoj, onako možda se ti najslobodniji to kazati, kako ljudi u tom Donbasu, odnosno konkretno u Donjecku, kako oni razmišljaju, ko su ti ljudi? Ne mogu dati... Ko je tamo ostao sad? Ne mogu dati odgovor na to pitanje. Zaista sam koncentriran na sportska pitanja i u dijelovima Ukrajine gdje su ukrajinski raspoloženi. Tako da ne mogu točno vam reći kako se sjećaju ljudi koji su tamo. Koji su sad tamo, tako da. Je, tako. Eto, htio bi se... Imali spoznaja šta je sa stadionom? On je većim dijelom razrušen. Dobro. To i slike mogu vam potvrditi. To su okupirani dijelovi, jednostavno nema se šta sad razmišljati da će se u neko kratko vrijeme oživiti to, pogotovo ne da se nogomet vrati tako brzo. Mislim da će za cijelu Ukrajinu trebati godinama da se vrati sva infrastruktura koja je oštećena i nažalost će to biti tako. Nadam se da će to biti što prije, da će se rat zaustaviti. Znači cijela Europska unija, cijeli svijet nekako još nekako dati još jedan dio impuls. Energije, da se impuls, da se to riješi, jer Evropi je i svijetu potreba mir. Sjećamo se Slobodna Hrvatska, prvih turnira, dobro sam rekao, koji su kasnije prerasli u prvenstvo Hrvatske, gdje je i Hajduk putovao po Korčulama i tako dalje. Kako izgleda onako to prvenstvo sada ovako otežani uvjetima vaše ukrajinsko prvenstvo? Jako je teško. Igra se u nekoliko gradova. Mm-hmm. Užgorod, tamo ima jedno 3-4 momčadi, u Kijevu isto tako, jedno 3-4, u Lavovu isto, tako, raštrkane su, svako ima neko svoje sjedište. Kako odmiče nekako ovo vrijeme, onda se malo i ohrabruju ti klubovi, pa igraju na svojim rodnim stadionima. Evo, Črnomorec iz Odese igraju svoju prvenstvenu utakmicu u Odesi. A vi znate koliko je to blizu i Mikolajevu, i Krimu, i svemu, pa da se Odese igra prvenstvena utakmica. I tako da imaju veliku dozu hrabrosti, kuraža, prkosa,
ponosa da se pokaže svijetu da nogomet ide dalje, da većinom ti ljudi koji se sad trenutno bore, to su sve navijači tih klubova, većinom Dinama i Šahtara. Mi osjećamo jednu odgovornost da barem za tih 95 minuta dodijelimo neku radost njima, da zaborave tih 95 minuta ili da ih samo malo potisnu te ružne trenutke koje oni sada nose u sebi. Nose u sebi, da. Jasno. I samo još jedan detalj. Nacionalni ponos sigurno sad izrazito naglašen. Poput hrvatskog. Ozbiljno. Apsolutno poput hrvatskog. Hrvatski ponos i prkos jednako ukrajinski ponos i prkos. Vjeruješ u happy end na kraju? Vjerujem, jer svaki rat je završen. Nema tog rata koji vječno traje. Ali mislim da će se morat završiti. Ipak je živimo u srcu Europe i to mora se... Vjerujem u to. Jedno pitanje samo. Imaš li ikakvih informacija kako razmišljaju sportski prijatelji u Rusiji? Pa tamo je sloboda medija, ne postoji. Ne možeš izraziti svoje mišljenje, donijeti zakon da ako izraziš svoje mišljenje, a vezan je za specijalnu vojnu operaciju ili kako oni nazivaju ovaj rat, dobivaš 15 godina zatvora i to je, vidite koliko je stranih novinara, stranih televizijskih kuća, medija, svi su otišli iz Rusije, ne smiješ ni izraziti svoje mišljenje. Tako da... Da, sve si rekao. Da, ima tu dosta... Evo, jučer jedna muzička diva, ne znam koliko ste, Alja Pugačova, to je, mislim, evo ja znam za nju godinama, pa je, osudili su muža njenog zbog nekih komentara, da se rat zaustavi, da se više vrati u normalu, da, evo, ako je moj muž takav kakav je, onda i mene proglasite za izdajicu, a ona je mit i legenda. Mit. Da. Vraćaš se vrlo brzo na mjesto tvoje sreće, na Santiago Bernabe, kao ulozi, što malo prije, kako si rekao, da susreće se jedan mali Igor, tinejdžer i jedan, a nećemo reći stari Igor, pa daj, da te sad Igor na najboljih godinama, je tako? Igor najboljih godinama, 48 godina, to je ni staro ni mlado. Ni staro ni mlado, ali interesantna situacija. Da, nevjerojatno. Puno, malo smo pričali takvih situacija, si se povrijedio u reprezentaciji, jesam, tako? U Ukrajini, je tako? I onda ti je život cijeli se obilježila ta Ukrajina, druga domovina. S druge strane, ono što smo rekli s početka, jedan mali tinejdžer koji, ono, ba mi u Sinju smo znali za Igora Jovičevića, znaš, otišao je jedan iz Dinama u Real Madrid, a praktički nije odigrao ozbiljnu utakmicu na ovim našim prostorima i tako dalje. Sad se vraćaš na Santiago Bernabe, bit će puno emocija. Bernabeu. Bernabeu. Mea culpa. Da. Bit će emocija. A kako neće biti emocija? Kako neće biti emocija? Zato što mi je i Real puno dao kao čovjeku i došao sam stvarno u osjetljivim godinama sa 17,5 godina i oni su te kroz tih 5 godina stvarno nekako brusili kao čovjeka, kao ličnost, kao osobu i tu sam im zahvalan jer su mi usadili stvarno neke vrijednosti koje mi služe kroz život. Jel? I sjećam se debija za Real Madrid B protiv Figuerasa na Santiago Bernabeu, 2-1 smo pobjedili, 91. godina, negdje 10. mjesec. Tako da sad ovaj izlazak na tu samu scenu bit će mi jako poznat, ali sad u ulozi trenera u Ligi prvaka, mislim da je to nekako je to bilo sudar tinejdžera i čovjeka koji ima svoje snove i tinejdžera koji te snove nije uspio izrealizirati do kraja. Tako da konstantni konflikt. Sukoba interesa između ličnosti, ali pozitivni nekakav prkos da se dokaže nešto što sam možda propustio kao igrač. Zato me taj energiju koju osjeća kao trener tjera naprijed da napravim nešto, u stvari ono što nisam kao igrač. Kao igrač, da. Znam si koja smo mi zeznuta nacija. Pazi, vrlo brzo, znači s jedne strane bit će Bog Modrić, da. S druge strane
čovjek u najboljim godinama, u trenerskim godinama. Ja sam baš razmišljao, ću li i kad ću prestati govoriti trener u najboljim godinama. Ne, krivo. Mladi trener. Onda me ovi u studiju pogleda i ono, pa nisam ja baš tako mlad, imam 48, jer danas kako kreću treneri sa 30 godina raditi ozbiljne stvari, ali rećemo u najboljim godinama. Zeznuta smo nacija, kako i god, rekli smo u Ukrajini da imaju taj svoj jedan poseban energetski naboj, što mi je jako drago, znači neće se tek tako lako prepustiti napadačima, ali ćete biti na Santiago Bernabeu i šta, kako će utakmica to biti? Pa evo, gledao sam jučer utakmicu protiv Atletico Madrida. Oni su sposobni ne samo igrati kroz posjed lopte da pokažu svoju nadmoć, kroz tehničku superiornost, kroz dominaciju ritma, tempa, kroz individualnih igrača koji stvarno to rješavaju s takvom lakoćom da pomisliš da i ti možeš tako na kraju. Mm-hmm. To je tako teško da je to skoro nemoguće. I onda se osjeti nakon gola da se oni ispuste u niski blok i onda igraju tako kao što je nekad Atletico Madrid igra. Kad su kritizirali Simeone kako igrao na kontranapad, tako igrao Real jučer. I ovoga je riješio i utakmicu svoju korist, tako da, ono, igraju se sa sistemima, igraju se sa stilom, ali na kraju krajeva pobjeda je uvijek tu. Ne mora igrati dobro da bi pobjedili. Eto, i utakmica protiv Leipciga, jer smo mi našu završili sa Celticom i došli smo na drugo poluvrijeme u restoran i gledali smo. I ne igra, muči se Real. Stvarno igra lošu utakmicu. 2-0 na kraju, ne možeš ništa tu. Sad, zato što ti kažem, nekakve tradicije, kad gledaš Real, gledaš Barcu, gledaš nekada Ajax, gledaš Varna, jel, naravno, to su te nekakve romantične, standardne vrijednosti starog kontinenta, ali se onda pojavljuju, naravno, u zadnje vrijeme City, Paris Saint-Germain i tako dalje, koji toliko iskrcavaju novca da ipak još ne mogu doći do onoga što je. Hoće li ova godina biti možda po tebi tako, drugačija, da će taj slast okusa dizanja trofeja, možda upravo ti klubovi koji su stvari nekako po meni sazidani na novcu. Ja bih rekao. Dobro, na novcu. Novac kupuje kvalitetu. Ne mogu reći da Real nema novac, ne, znaš što sam htio reći. Ali veću, tradicija, ima ali tradiciju. Ali veću mogućnost imaju klubovi koji imaju novac. A naravno, da. Tako da novac uvijek ovoga prikuplja veću koncentraciju kvalitete. Kvaliteta rješava utakmice. Ja isto mogu pokazati svojim dečkima kako izaći iz zone 1. Evo, pogledajte, drugi gol protiv, ako budete imali ovoga mjesta pokazati, drugi gol protiv Leipciga ili prvi gol protiv Celtica. To su identični golovi gdje mi od golmana počinjemo akciju i ekipa protivnika ne dira loptu, mi im zabijamo gol. Znači, nakon 7 paseva ti si u golu. Tako da, znači, voliš posjed? Voliš volim, ne bojim se tu igrati u 16 metara, ne volim navući protivnika jer znam da automatski su 50 metara od gola, imam puno više prostora. I tu bih htio nekako napraviti taj akcent. Da moraš imati stil. Moraš, ako treba i poginuti sa stilom, pogini, jer ako izgubiš, a bez stila, onda si ostao bez ičega. Dobro, znači li to da ne voliš, recimo, stil Simeona? Onako... Pa ne, ja ne bih rekao. Ja bih rekao da, evo, samo da završim ovu misao koju sam počeo, rekao, dečkima mogu pokazati prvu i drugu zonu, kako ući u drugu zonu, ali onu zadnju trećinu. To se kupuje eurima. Znao sam da ćeš mi to reći, da, dobro. Da li će on, kako će? Da. To već ne ovisi o treneru. Sve jasno. A ovo što sam rekao, i stilovi u jednoj utakmici mogu napast kontranapad, kao što Borussia Dortmund sa Klopom u svoje vrijeme ili Liverpool u svoje vrijeme. Ovaj drugi gol ili prvi gol protiv Celtica, drugi s Leipzig, ili četvrti protiv Leipziga, to je čisti posjed lopte. Znači, igramo kao Pep, jel? Da. Ili se braniš kad te Celtic, kad me drugo poluvrijeme toliko stisnu da nisam mogao izaći 16 metara, obranio sam se. Znači, u jednoj utakmici imao sam i posjed i kontranapad i ovoga, i sve segmente koji te dozvoljaju da dobiješ utakmicu. Za kraj, Dinamo. Pratiš? Da, pratim, vidim da je izrastao u giganta europskog nogometa. I zaista vidim da su željezo beton, kako u šali sa prijateljima razgovaram. Da, imaju taj pobjednički mentalitet, imaju srednji vijek ekipe koji im dozvoljava igrati ozbiljan nogomet, jer svi šampionske momčadi su u prosjeku 28 godina. Znači, sve što su osvojili od prvaka Europe, reprezentacije, od Real Madrid, svi su 28 godina. Znači, pogledajte drugo mjesto naše, koliko je bio u odnosu na
ono kad smo prolazili kalvarije i tako je. I Dinamo je prolazio svoje kalvarije 6-7 godina za redom, ali si non stop bio... Sazreli su. Stjecaju iskustva, stječemo iskustvo, dok se ne napravi jedan gard. I sad je to, došao si blizu. Koji je zadnji korak? Evo ja tako isto razmišljam. Zadnji korak je da kad dođeš na to europske natjecanje, da igraš kako ti igraš, a ne da se adaptiraš do protivnika. PSG se ne adaptira, Man City se ne adaptira, Bayern se ne adaptira, Barca se, oni igraju svoj posjed, svoj stil, a mi još uvijek, pogotovo ja kao mlada ekipa, moram se malo prilagoditi, moram malo stati niže, moram igrati malo na kontranapad, moram se zgusnuti, jer ako se otvori, baš sam na vjetrometini, tu mogu imati veći problema. Kad dođem u Ukrajinsku ligu, igram kroz posjed, igram na njihovoj polovini, tako da još uvijek smo u nekom kamaleonskom raspoloženju gdje moramo se adaptirati, prilagoditi, a Dinamo već blizu te situacije gdje će se oni pitati i oni će igrati kako igraju HNL, tako će igrati u Evropi. Eto, to im želim. Navijač sam Dinama kao što sam sad trenutno i Šahtarac, samo što tu radim srcem i ovdje, ali pratim rezultate. Onaj dan kad sam pobijedili Leipzig, Dinamo je pobjedao Chelsea, to su bili 6 bodova. To je niko sretni od mene, tako da želim im svako dobro. Je li za kraj, je li išta bi promijenio drugačije kako si bio u Dinamo? Pa dobro, prošlost, ali prošlost mi je pomoglo da sam pobjedio Leipzig i igrao sa Celticom ja 4 bode. Care, svaka čast za odgovor. Igor Jovičević, naš gost, vaš gost je bio. Čovjeka ćemo sad stvarno pustiti na miru, jer čekaju ga i autobusi, i avioni, i vlakovi. I nadam se, iskreno, puno, skoro ništa uzbuna i onih tektonskih poremećaja koji nemaju veze s nogometom. Da. Pozdravi Ukrajince i reci da je ekipa Sporta nedjeljom. A vi sve gledatelje pozdravite puno, od mene veliki respekt. Eto ga, Igor Jovičević, a bit će prilike, ako Bog da, ponovno ćemo se mi družiti. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejayo. Bazeni više nisu luksus, oni su postali neizostavan sadržaj. 30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas. Govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i u gradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Dobrodošli, dragi sportski prijatelji. Sport nedjeljom, 699. izdanje. Za jedan dan usitno smo promašili 700. Sa snažnim današnjim gostom, onako pizza, rekli bi u Dalmaciji, Aleksandar Acu Petrović. Prije svega prijatelj emisije Sport nedjeljom i uvijek čovjek koji donosi, kako kažu ovi moderni pratitelji, clickbaitove. Čovjek koji kad nešto kaže, onda to ima svoju onako zvonkost u svemu tome. Acu, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju.
Hvala na pozivu i dobro, činjenica da je idealan termin za razgovor o košarci. Ajde onda da odmah krenemo sa ovim što nekako smo načuli, priča se po hodnicima, Aco ponovno u košarci, hrvatskoj košarci. Pa dobro, činjenica je da zadnjih recimo godinu dana kada sam praktički završio sa reprezentacijom Brazila, iako sam imao ugovor do 24. do olimpijskih igara u Parizu, bilo je dosta vremena za razmišljanje i sad poklopile su se uvjetno rečeno dvije stvari, a to je da ja i dalje intenzivno živim košarku, što je i ovaj Eurobasket i način na koji sam ga pratio mi je samo meni tu stvar potvrdilo. A s druge strane, već kada sam tu, a desilo se to što se desilo, da praktički ovog trenutka HKS je bez izbornika, bez struke i do 8.10. praktički sa VD predsjednikom, 8.10. su taj izborni sabor za predsjednika, nakon što je Stojko dao ostavku, tako da u tom trenutku, s obzirom da se približavaju i prozori i tako dalje, jednostavno u nekakvom biti košarkaškom razgovoru prije svega sa Nikolom Rukavinom, koji je sad mijenja Stojka do izbornog sabora, praktički odlučio sam se uplesti u tu priču, jer mislim da sad nije vrijeme za oprati ruke i odmaknuti se, s obzirom da je situacija poprilično dramatična, jer kad nemaš ni izbornika, ni struku, ni predsjednika, velim do 8.10. ili do sljedeće godine, do redovnog izbornog sabora, onda sam rekao, gle, cova, nemaš pravo na uzmak. Tako da sam eto ga prihvatio. Nije me interesiralo praktički u startu niti izborničko mjesto, niti mjesto predsjednika. Tako da sam eto prihvatio struku. Dosta si aktivan u zadnje vrijeme. Zašto? Pa, je li to da, ono, da se vratim, pomoć? Da se vratim praktički na hijerarhijski slijed događanja. Cibona, svi znamo što je bilo sa Cibonom i tog trenutka ko nekome ko je plus minus 40-ak godina vezan na svim razinama za Cibonu, bilo mi je logično onog trenutka iz dva razloga. Mislio sam stvarno da možemo doći do uvjetno rečeno 2 miliona eura koji ti mogu garantirati mirnu sljedeću sezonu kako bi onda Cibona kroz tu godinu dana uspostavila prave zdrave temelje. Međutim, nije se desilo zato što u jednom trenutku imao sam razgovor sa čovjekom koji ovog trenutka je frontman, iako nije, to praktički nije Matasić, nego je to gospodin Šerić. Imao sam s njim jedan vrlo ugodan razgovor ovo ljeto u 7. mjesecu. Taj razgovor je organizirao Nikša Prkačin, jer mu je tad sin bio jedini preostali igrač u Ciboni i on je htio na sve moguće načine spojiti te dvije opcije. Međutim, iz dva razloga to nije bilo moguće, jer kad gledate u budućnost, ovoj, ajmo nazvati mojoj opciji, ljudi sa kojima sam bio, bilo je za to da se uvede red, da Cibona se pretvori u športsko dioničko društvo i da polako propustiš i nekakvu navijačku strukturu, klub, da se dovedu ljudi koji će upravljati klubom, koji će imati dionice. Međutim, ljudi koji su sad u Ciboni i dalje su inzistirali na udruzi građana. Aha. I tu jednostavno, tu je u biti, bez obzira koliko razgovor bio konstruktivan, kvalitetan i tako dalje, tu jednostavno je tu palo u vodu. A šta da se došlo do 2 miliona? Tada bih ja praktički, jer ta 2 miliona ti garantiraju mirnu sezonu. Znači, poplatio bi ovo što sad rade, poplatio bi BAT, FINU i HKS i ostalo bi ti 1 milion eura za tekuću sezonu. U međuvremenu, vjerojatno, pretpostavljam da bi se vjerovnici strpili do konačnog stabiliziranja kluba. A to bi se desilo kroz ovu godinu. S obzirom da već dvije godine postoji jedan parkirani sponzor inostranog kapitala na jednom rezidentnom računu u Hrvatskoj. Ljudi su zainteresirani za jedan drugi posao, a već i prije godinu dana, kada smo bili zainteresirani, dok su još bili Bušić i Čavlović u klubu, bili smo zainteresirani da taj kapital uđe u klub, međutim, nije se desilo, prema tome, jednostavno, to su dvije različite opcije. I meni je tog trenutka bilo najvažnije, s obzirom da ja sam tu
zajedno sa udrugom Mi smo Cibona, u principu, s obzirom da su oni maksimalno transparentni, i zahvaljujem Niku Plečku koji mi je u principu posudio račun na te udruge, da ja sam imao povjerenja u njega, jer nije sasvim svejedno kad već nakon 3 dana imate 400.000 eura na računu. Naravno. Bojao sam se da mi se neko ne javi, da mi se neko ne javi sa Bahama i kaže pozdrav, bilo je lijepo i tako dalje. Međutim, kako si ti divan čovjek? I onda ovoga, međutim, iznimno sam zadovoljan čak i sa onom drugom, kad smo vidjeli, okej, okay, ovi ljudi su krenuli sanirati Cibonu, naravno ne na onakvu dinamiku u ostalom ovog trenutka. Cibona ima 9 igrača na rosteru. Riješen je bat, riješena je Fina, međutim još uvijek 7 ili 8 dana pred početak prvenstva nije riješena dugovanja pred HKS-om. Ovog trenutka, da prvenstvo danas počinje, pitanje je s kojim igračima bi Cibona igrala utakmicu u Splitu, jer u Splitu za 7-8 dana otvara prvenstvo ovoga Hrvatske. Znači još ima 7-8 dana da se razriši taj problem. I zadovoljan sam zato što ovo je jedna od rijetkih akcija koja je u rekordnom roku vratila ljudima novce. A evo, prošla su 2 mjeseca da nitko nije mene osobno mi na Twitteru rekao, gle, majstore, nisi vratio mojih 500 kuna ili tako dalje. I zbog toga sam ponosan zato što se desila u krajnjoj liniji jedno povjerenje prema toj akciji, a s druge strane, ovo je sve odrađeno maksimalno profesionalno da su ljudi dobili svoje novce natrag. Jer to je bilo ljudi koji su, poput ljudi iz Franka, koji su stavili 55.000 eura, to je bilo masu ljudi koji su stavljali po 5.000 eura, ali isto tako je bilo jako puno ljudi koji su stavljali 100, 200 i 300. Meni je bilo bitno da tim ljudima to u roku 3 dana bude na njihovim računima. Na računima, tako da. Znači, to je bilo ta aktivnost. Nakon toga je došlo jedno zatišje i Eurobasket. Eurobasket. Jasno, daj mi samo da završimo onda sa Cibonom kad smo već piknuli. I kako ti to sad sve skupa djeluje? Rekao si da si razgovarao si, koji te sad, evo, koji škuriju mogu, si čak imaš? Mogu koristiti jer nisu to nikakve tajne. Bila je skupština udruge Mi smo Cibona. To je grupa stvarno ljudi zaljubljenih u Cibonu. I to su ljudi koji bez ikakvih ograda vide... Ko su ti ljudi ovako jedna rečenica? Ne znam, recimo, evo... Ne mora imenici, nego struktura. To su zaljubljenici raznih struktura. Imate doktora, pravnika, imate, velim, predsjednik te udruge Nikola Plečko, nigde zvani, Nik Titanik i tako dalje. I to su ljudi koji su odrastali sa Cibonom. Neću reći Cibona sve, ali Cibona je dio njihovog življenja. I oni jednostavno su nesretni kada nemaju prave informacije o Ciboni. Šta se desilo? Oni su imali izbornu skupštinu, mene su pozvali kao gosta, ali isto su pozvali ovoga Matasića i Rozića koji su se odazvali. I to je bilo 3 sata. Ja sam u nekakvom kontekstu moderirao ovoga. Ja sam postavljao pitanje ljudima iz kluba, jer znam kakva je situacija i moderirao sam, tako da su oni odgovarali kako bi ti ljudi mogli dobiti informaciju. Međutim, ovog trenutka i dalje Cibona funkcionira na bazi pozajmice. Znači, vi sistemski niste ništa riješili. Samo znači, dug ste sa ove strane prebacili na ovu stranu, jer vi tu pozajmicu morate vratiti. Morate vratiti, da. Prema tome, ovog trenutka, mislim, ja sam super zadovoljan da to ide dalje i tako dalje. Međutim, koliko i kako će biti konačno rješenje? Misliš da grad, kako grad gleda prema ljudima u Cibonu? Dobro, ja nemam nikakvih problema da kažem neke stvari koje su više nego evidentne i koje su rečene i koje nisu. Znači, Cibona prije svega, da bi se stabilizirao odnos sa gradom, Cibona do kraja godine, kroz 3 tranše, da li su to mjesečne tranše, mora vratiti nešto. Ne nešto, nego dug je blizu 2 miliona kuna. Ajmo reći, oko 2 miliona kuna. Mora vratiti gradu, i to vjerujem da će se desiti, kako bi od 1.1.23. Cibona ušla u sustav financiranja. U aplikaciju za taj sustav i kako bi dobila u konačnici 3 puta više ili koliko već treba dobiti. Prema tome, to je taj odnos sa gradom. Međutim, taj odnos sa gradom je negdje zapeo proteklih sezona kada je, ono što je čudno, bilo duplo fakturiranje za koje nitko nije odgovarao. Hoće li ko ikad odgovarati? Ne znam.
mislim, ovog trenutka više nije vrijeme da... Da, okej. Okay. Ja sam reagirao 30.12.2016. kada sam otišao na USKOK, prijavio nezakonitosti za koje sam ja mislio da su nezakonitosti. Danas je 2022. Mene niko iz USKOK-a nije obavijestio da li je odbačena, da li je prihvaćena. Može li, ali neko će kazati, Aco, ti si radio s tim ljudima. Da, ali onog trenutka kada sam... Da, radio sam 2 godine. Ubacivao sam svoje novce unutra. Između ostaloga, biti ću vulgaran, pa reću i popušio puno novaca u tom kontekstu, jer firma na koju sam, recimo, koja nam je služila da plaćamo, recimo, dug prema Planiniću, kojeg sam ja servisirao sa svog računa. Jednostavno, kada je došla drugostupanjska pravomoćna presuda, Domagoj Čavlović je ugasio tu drugu firmu kad je vidio da treba meni vratiti novac. Onog trenutka, da, radio sam s tim ljudima i u prvom trenutku, gledajte, 2 godine sam bio unutra. I nemate vi sa prvim danom spoznajem što se dešava u klubu. Već 2. godina određene sumnje su postojale i kada sam ja osobno zatvorio krug indicija na jednom određenom slučaju koji je prijavljen USKOK-u, ja sam to prijavio USKOK-u. I maknuo si se. Ne, maknuo sam se 5 dana prije toga. Onog trenutka kada je Žižić otišao, dobio, kad sam ja bio nadglasan, jer ja sam se zalagao da Žižić ne može napustiti klub, mm-hmm. nego da treba... Cibona tog trenutka je druga u ABA ligi, prva u prvenstvu Hrvatske, a mi moramo pustiti Žižića zato što čini mi se da to bila Daruša Faka, daje 150.000 eura. Zašto? Pa ja kažem, pa ja ću tražiti, to je bilo take it or leave it. Pa ja kažem, mi smo vlasnik ugovora Žižića. Pa zašto ne bi po Žižića prodali za 400.000 eura, ne za 150? Da. I tu su se desile određene pukotine za koje sam ja mislio da su neregularne. Ja sam podnio automatski ostavku, tad sam bio prvi čovjek svega u tom kontekstu i otišao na USKOK. Nakon toga dolazi, velimo, Eurobasket. Eurobasket, da. I tu se aktiviram. E, dosta smo te pratili na društvenim mrežama. Loš si prognozer. Da, ali, ja sad moram... Neka digne ruku. Ja sam prognozirao zato što ja nemam problema... A dobro, da ljudi... pričamo. Ne. Ja nemam problema da ljudi komentiraju, aha, nije ništa pogodio. Neka se javi jedna osoba sa nekakvim argumentiranim dokazom, izjavom i tako dalje, koja je pretpostavljala da će finale biti Španjolska-Francuska. Jasno. Španjolska i Garbajosa, predsjednik Saveza, Iskariolo, su prije govorili samo naša osmina finala, to je maksimalan domet ove reprezentacije. Što se tiče Francuza, pa svjesni smo da kako su Francuzi dobili Tursku i kako su dobili Italiju. I na kraju su imali sreću da su u polufinalu nisu naletili na Sloveniju, nego su naletili na Poljsku. Prema tome, onaj tko je predvidio bilo što će, i to je dalo draž, a ja nemam apsolutno nikakvih problema. Dobro, ne, i to apsolutno da pače. Namjerno sam to potencirao jer znam kako, sad sam već i naučio kako te društvene mreže funkcioniraju. Mm-hmm. Moraš biti kad-kada i samokritičan, narugat se na nekakve te, jer tog trenutka privlačiš pažnju. Bilo je reprezentacija koje su ugodno iznenadile. Apsolutno. Možeš li mi reći ko te najugodnije iznenadio? I s druge strane, ko je tvoje najveće razočaranje ako to nije Hrvatska? Ma, dobro, Hrvatska je tema za sebe. Možemo naravno, se dodirnuti, pa to, nije ovoga problem. Najveće razočarenje kad gledamo tri osnovna kandidata, bilo koga da pitate prije početka prvenstva, koga smatrate favoritima za podjelu medalje ili bar da su u polufinalu, a da ne gledate ove eventualna križanja, jer moguće da se desi križanje u četvrtfinalu i tako dalje. Slovenija i Njemačka, na primjer, da se sastala. Da, potencijalno, da, naravno, da, ko što se sastala Njemačka, sastala se Njemačka i Grčka. Mm-hmm. Jer Njemačka po načinu i profilu spada legitimno među 4 najbolje reprezentacije na ovom prvenstvu. Što se dešava? Praktički nitko
ne može zamisliti scenarij da nema Srbije, da nema Slovenije i da nema Grčke. Nitko ne može zamisliti. Može ispasti eventualno jedan, ali minimum dvije reprezentacije će biti u zoni medalja. Međutim, ovaj Eurobasket je pokazao jednu stvar. A to je da sustavi, sistemi, reprezentacije koje imaju kemiju, reprezentacije koje djeluju na bazi 10-12 igrača, uvijek pobjeđuju MVP NBA lige, a znamo da su to u zadnje 4 godine dva igrača, Antetokounmpo i Jokić. Tako je. Da imate budućega, u sljedeće 2-3 godine MVP prvenstva će biti Dončić. Znate, imate tri najbolja, među najboljim igračima na svijetu. Oni su u datom trenutku mogli raditi čuda, ali čuda ne možete raditi svaki dan. Morate imati strukturu, morate imati kompaktnost sa ostalim igračima jer jednostavno, bum, udarate ostale. Je li postaje ta evropska košarka, vidim da dosta su se raspisale kolege, preslik, definitivni preslik onoga što vidimo u NBA-u? Ne može biti definitivan preslik onoga što je NBA, zato što su... Znaš što sam mislio? Vratit ću se i daću ti potvrdu tvog razmišljanja, ali ne može biti nikada identična preslika zato što su pravila košarkaške igre u NBA-u i u FIBA-inim takmičima su dijametralno suprotna. Ako vi u NBA-u nemate stranu pomoći, onda vi ni na koji način ne možete zaustaviti ove zvijezde. To je u pitanju igre 1-1 i sad je da li vi imate individualan kvalitet da zaustavite jednog Dončića, Jokića, Antetokounmpoa. A u Evropi se sudjelujete sa box and one, match-up zonama, pa vas napadaju u kontinuitetu, pa vas dupliraju, pa vas tripliraju i vi udarate u zid. Recimo, ono što je meni bilo, ja sam u 13. minuti utakmice, kada je bila utakmica Poljska-Slovenija, ja sam rekao, Slovenci su udarili fizički u zid. Udarili su u zid, jer prođeš jednog, dođe drugi, prođe drugi. I jednostavno, i da se vratim i na potvrdu, ali dijelovi NBA igre definitivno su ušli na velika vrata, a sad ću obrazložiti u kom smjeru. Sve ključno se dešava u prvih 6, 7 ili 8 sekundi napada. To je nevjerojatno. Od trenutka... To je nevjerojatno. Zašto? Da je postavljen obranu. Zašto? Zato što rijetko koja reprezentacija ima tako dobro organiziranu defanzivnu tranziciju da će svih 5 igrača biti u strani pomoći. Tako je. To je nemoguće. Jer vi ne možete u punom sprintu. Prema tome, napadačka i defanzivna tranzicija su postali ključ uspjeha ove godine. Mnogi, kada razmišljaju, reći će ove godine je bilo utakmica. Pazite, vi ste gledali poluvrijeme. To je najkvalitetnije poluvrijeme. Pa neću reći ikada, ali nisam siguran da sam gledao išta bolje, išta kvalitetnije od prvog poluvremena utakmice Grčka-Njemačka. 61-57, ali ne kraj utakmice, nego poluvrijeme. I onda će netko kad gleda tu utakmicu misliti da se nisu igrale obrane. Obrane su se htjele igrati i tekako, ali su vas napadali u četvrtoj sekundi. I sada, naravno, tu dolazimo na puno veći broj posjeda koje imate. I to su sve stvari, sad se vraćam na nešto, to su sve stvari koje ja osobno, kad sam počeo pratiti, i zato sam postao aktivniji, jer nakon 46 godina smatram da mogu biti interesantan na tim društvenim mrežama, da mogu primiti kritiku na svoj račun, ali da isto tako mogu na jedan kvalitetan način prokomentirati zbivanja na terenu koje... Pomogneš. Onaj ko hoće i tekako. Počnem od sebe. Popratim, vidim, razmislim i gledam malo drugačije nekakve kadrove koje sam prije znao gledat, kad govorim o košarci. Znaš po čemu ja to vidim? Gle, ja uopće nisam i sad naravno da će mi te društvene mreže polako, s obzirom na ovo novo zaduženje koje imam u HKS-u, ponovo će mi otići malo u arhivu, ali znaš po čemu sam zaključio da pada na plodno tlo? Zato što u startu mi je, prije Eurobasketa, u startu mi je to bilo, par sto ljudi me pratilo. Po završetku je bilo par desetaka tisuća. Da. Dobar. Čovječe, postaješ sve mlađi i mlađi. Skidaš kile, društvene mreže. Dobro je. E sad, nabrojao si sve parametre i ja dok... Da se vratim još jednu stvar. Zaboravio sam ti ovoga reći. Pozitivne iznenađenja. Naravno da su, recimo, pozitivne iznenađenja u smislu, sasvim sigurno,
dvije reprezentacije koje vode hrvatski stručnjaci. Igor Miličić sa Poljskom je došao odegra. Međutim, činjenica je da je polufinale bilo previše za tu reprezentaciju i da bi možda za samo prvenstvo bilo kudikamo kvalitetnije, jer ne bi u polufinalu imao jednu utakmicu gdje je Francuska dobila Poljsku 40 razlike. Imao bi Francuska Slovenija. Recimo da su Slovenci bili pravi taj dan. Ali Igor je napravio sjajan posao sa svojom reprezentacijom. Đerđa sa svojom reprezentacijom. Ostalom, jedini se može pohvaliti da je skinuo skalp prvacima Evrope. I to na veoma kvalitetan način. Pozitivno, iako velim, ali to su segmenti koji te dijele. Nitko sad ne govori o jednoj Crnoj Gori. Mm-hmm. Ali Crna Gora je imala u konopcima Njemačku u osmini finala. Da je dosuđen nesportski prekršaj minutu prije kraja, Crna Gora bi dobila tu utakmicu. Znači, ni Njemaca ne bi bilo u zoni medalja. Mm-hmm. Tako da, moram reći, moram se resetirati. Ne toliko zbog ovog, rekao bih, ja jesam bio agresivan kao trener na terenu. Diktirao sam, prije to bilo lakše jer nisi odmah nakon dva prigovora završio na ulici, nego je taj pritisak je mogao puno češće i bolje i kvalitetnije uroditi prodom. Nisam ljubitelj ovoga što radi po ceko na ovaj način. Mislim da je to preagresivno i da je to otišlo u nekakav show. Ali ti hoću reći, ali način na koji je igrala Italija sa pet otvorenih i tako dalje je iznimno neugodan za braniti. I oni su u drugom poluvremenu razbili Srbe. Oni su sticajem okolnosti izgubili utakmicu protiv Francuza. Imali su plus dva uz jedan sporna odluka na pet razlike. Mm-hmm. Kada je prije trebao biti dosuđen prekršaj u napadu nego flopping. Da. S druge strane, najbolji njihov igrač Simone Fontecchio na plus dva maši dva bacanja, a šutira do tad penale 89%. Fontecchio, Markkanen i ekipa. Da mi ih je samo malo vidjeti u hockarskom dresu ponekad. Ne treba nama oni, imamo mi naše igrače, ali daj mi molim te, nabrojio si fenomenalne nekakve detalje i sad u toj konstelaciji kad bučnu u bazen naši Šarić i Bogdanović i Smith ili već sad ne idem sad ovaj, Zubac i tako dalje. Koliko smo mi daleko? Viš, pitao sam te o iznenađenjima. Recimo, ja naš ono pozitivno gledaš kako igra jedna Češka. Dobro, Česi već godinama, mogu ti govoriti o Česima, kada su zdravi i kada su kompletni, znači da je Satoranski play koji ima 2-3, 2-4 mm-hmm. i kada je Veseli na petici uz Baldvina, oni imaju jednu seriju dobrih klubskih igrača, a koji između Satoranskog i Veseloga rade fenomenalnu reprezentaciju. Da. Kada te oni počnu, oni su jedinu utakmicu u grupi koje su oni organizirali u Pragu, odigrali su kompletnu, kad je zadnju utakmicu je samo Satoranski igrao. Mm-hmm. I koliko su kreirali problema Grčkoj? Da, koliko su problema? Njih sam namjerno spomenuo, zašto? Zato što opet sad dolazimo do ovoga. Gdje je tu Hrvatska? Ja znam da smo imali rekovale scenata. Ja znam da naš Bojan Bogdanović nije, ovo što smo malo prije govorili o igračima, vinerima. Kolege su neke, prilično dosta onako u kost ušli Bojanu Bogdanoviću komentirajući taj leadership koji nam je nedostaje u ključnim trenucima. Povrediti se Ivica Zubac, nemaš alternativu u datim trenucima. Kako ti je to sve skupa izgledalo? Rekao si nemaš problem komentiranja, daj mi reci šta si vidio. Ne ovoga, ali ovog trenutka ti moram reći s obzirom da sam u petak... Odgovorit ću ti veoma, veoma transparentno, ali ipak do mjere da te ne stavim jer utorak će biti presica vezano za sve ono što se dešava vezano za moj posao, ali ono što je bitno za struku u Hrvatskoj. Znači, ja sam po završetku Eurobasketa, znači sjeo 24 sata, razmislio dobro kamo vode smjernice ovog Eurobasketa, jer prvo pojavljivanje
hrvatske reprezentacije će biti 2025. na prvenstvu Europe, koje će se isto tako održati u ove četiri zemlje koje su između Poljska, Cipar, mm-hmm. Finska i Latvija. Mm-hmm. Znači, praktički ovog trenutka imaš 3 godine da se resetiraš u glavi. Ali ono što sam ja sebe već resetirao, to je ovdje se ne radi tko može ispratiti ovo o čemu smo pričali. Napadačka i defanzivna tranzicija. Ko može u kontinuitetu trčati up and down. Znači, mm-hmm. govorimo o atletizmu. Mm-hmm. Tko može igrati iznad obruča? Tko može igrati kolektivno? Kad kažem kolektivno, sve reprezentacije koje su ostvarile su uspjeh igrajući sa 3, 4 ili 5 dodavanja. One reprezentacije koje su napadali 1 na 5, osuđene su na smrt. To je dovoljan pokazatelj. I ovog trenutka ću ti reći i završiti sa analizom. Ovdje ne mislim, ja sam sad već polako jer sam na ovom poslu, još uvijek nemamo izbornika, prvi deseti se bliži, možda ni do tog trenutka. Ja moram predati listu od 24 imena FIBA za predstojeće prozore. Ali ne smatram da će se dešavati išta jer imamo 3 godine. I sad ja ovog trenutka bacam pogled na 3. Ovdje se radi ne toliko čak i o doselekciji, nego se radi o tome tko može prihvatiti ovaj način igranja, ovaj način razmišljanja ili ono najjednostavnije, kada iz jedne krvave obrane dođemo kroz tranziciju do napada, koji su to igrači koji mogu igrati sa 3, 4 ili 5 dodavanja minimalno. I da ti zaključim, u čemu je problem? Svi sada nabacuju Bogdanoviću. Uzmi Bogdanovića iz 2016. godine, Torino i Rio, vidjet ćeš koliko je Bogdanović u toj reprezentaciji kada smo nakon što bio je ključan. Ne. Bitno je ovo napomenuti. Onog trenutka kada na terenu nije bio Ukić, mi smo igrali sa trojicom igrača koji su bili u stanju organizirati igru. Nažalost, Luke Babića, koji je 2016. odigrao perfektno reprezentativno ljeto, njega nema. Kruno Simon je bio briljantan i tada je Bojan Bogdanović dobivao lopte koje je dobivao proteklih sezona u Utah Jazzu. To znači lopte sa prednošću, loptu gdje je on mogao komodno šutirati. Ti sad kad uzmeš ovih 6 utakmica koje je hrvatska reprezentacija igrala, svi meni govore u naznaci to, su mi govorili, ja sam radio sa Bojanom i znam što Bojan može. U problemu je sustav i sistem igre i kvaliteta i tako dalje. Bojan nije imao niti jedan šut koji je uzimao 2016. godine i nije imao niti jedan šut koji dobiva u Utah Jazzu. I to je problem sistema igre. Dobro, Bojan je otišao. To treba pitati Bojan. Igra u NBA-u, sljedeće 3 sezone nema natječaja, bilo bi iluzorno očekivati da će Bojan za 3 godine reći tu sam. Dobro, mislim da je u krajnjoj liniji, naravno da treba obaviti ovoga razgovor s njim kada eventualno dođe nekakvo veliko takmičenje i tako dalje. Ali ovog trenutka to nije realno. Ok, otišao Stojko. Ili šta zamjera Stojku? Meni je Stojko prije svega kao prijatelj je drag. Druga stvar, radi se o ekstremno poštenom momku. Treća stvar, znam da ga svaki neuspjeh je ga toliko uznemirio da je već u par navrata razmišljao o odlasku. Očigledno je ovo sad bila ona kapljica koja je prelila čašu. Prema tome, Stojko kao moralna osoba i tako dalje napravi ono što je trebao napraviti, možda čak i ranije. Okay. Jer ovog trenutka 6 godina je bio na čelu saveza i činjenica je da u tom periodu nije napravljen pomak koji smo svi mi očekivali. Ja znam da se nisi slagao niti sa Dinom Rađom, možda čak i sa Jokom Vrankovićem u nekim pogledima, zbog koji si u krajnjoj liniji zbog jednog od njih dvojice si, trojice si otišao. Je li to neka svojevrsna tako neka satisfakcija tvoja sada povratak u savez kao šef struke, ja ću ga to tako navesti? Apsolutno ne. Moram te tu
razočarati. Meni bi bilo razočaranje ona da ti prekine da mi kaže da sad drvlje i kamenje udaraš, ne znam, a znam da ste negdje u prapovijesti dijeli sa svlačionicu. Dakle, ali morate pitati, da li je to nekakva ljudska sad kao čovjeka te pitam? Apsolutno ne, smatram se u obavezi. Kao što smatram da svatko sljedeće godine u 6. mjesecu je izborni sabor hrvatske košarke na svim nivoima. I svatko ko misli da može u datom trenutku ili kojima je slobodan dati svoj prijedlog, ali na način da dođe, da kaže, da izjasni, ja vidim to na takav i takav način i da se krene. Ja ovog trenutka se uopće nemam nikakve naslađivanje, jer ovog trenutka me čeka težak rudarski posao. To ću naravno objasniti zašto smatram rudariti i tako dalje. Evo, recimo, u prvih, moram, recimo, od onog trenutka kada stupim, a to je od prije 2 dana, ja u 10. mjesecu od 30 dana sam 28 dana na putu. Jer moram praktički ispratiti. Sretna je okolnost između ostaloga što naši igrači koji nas interesiraju igraju između ostaloga u klubovima u kojima će sigurno do jednog određenog nivoa usvojiti ove procese o kojima smo razgovarali. I prema tome igranje dva igrača Hrvatske u Olimpijce da vidim. Sjajno, govorimo o Matkoviću i Gnjidiću. Govorimo o dvojici igrača koji su u Megi, govorimo o Brankoviću i Rudalj. Sjajno, ući će u proces moderne košarke. Idem vidjeti ovu petoricu igrača koja su u Španjolskoj. Otići ću vidjeti da li postoji i teoretska mogućnost da Hezonja i Smith igraju ne prvu 11. protiv Austrije, nego drugu 14. protiv Poljske. Znači računaš na stranca i dalje? Ne. Otišao sam malo sa ove teme, ali tu sam. Moram te ispraviti. Pitanje stranca ili nekoga, to ćemo ostaviti pitanje što izbornik o tome misli. Mm-hmm. Ja mogu sa svakim ovoga razgovarati i tako dalje. Mislim da je Smith odradio vrlo korektan, čuo sam da je iznimno korektan momak u svim tim. Prema tome, ako ti može dati kroz nekakav prozor, ako ti može dati ruku, jer nas nema 3 godine. Znači, od kad je završilo ovo prvenstvo, sve jasno. Mi ćemo se plasirati, dobro, činjenica je da je na sljedeće prvenstvo Evrope, bez problema, ali olakšala nam je činjenica da Poljska je organizator, prema tome Poljska kao organizator je već unutra, mi definitivno smo bolji i bit ćemo najbolji plasirani. Međutim, ima jedan ali. Ako želimo da imamo jedno kvalitetno reprezentativno ljeto u 2024. godini, imamo jedan mini imperativ koji će sad nekome izgledati nestvaran, nemoguć i tako dalje. Nama 14.11. još uvijek ne znamo gdje je HKS, još nije odlučio gdje će se igrati ta utakmica protiv Poljaka. Ako dobijemo Poljake, mi smo prvi u grupi i na taj način otvaramo malu mogućnost igranja predkvalifikacija za olimpijske turnire. Nas nema 23. na svjetskom prvenstvu. Ali ako dobijemo Poljsku, eto nas na jednom radnom ljetu 2024. godine, što za ovu reprezentaciju strašno puno znači. Mm-hmm. Prema tome, to je jedan onaj, recimo, mini target ovih prvih prozora. Znam da mi nećeš reći, ali ja ću te pitati, spomenuo si sad izbornika, otišao je Mulomerović, možda samo jedna rečenica, ocjena Damira. Ne mogu, Damir je moja slabost u kontekstu 2016. godine, kada je Cibona upala u probleme, kada je bila posljednja, ja sam Damiru dao taj posao Ciboni koji je on vrlo korektno odradio. Možda je ovo bilo prebrzo, prerano i tako dalje. Ne znam, ovog trenutka mi je, tu sam možda malo subjektivan i teško mi je i suzdržao bi se od ozbiljnije analize. Pošteno. Ja bi to napravio. Ali dobro, forma, ono izgledom, tipa Spahije, tipa Đerđe, u kojem pravcu će razmišljati? Naravno da ne mogu tebe sad ovog trenutka zadovoljiti. Favorizirati.
favorizirati u odnosu na ostale medije. Jasno. Jer mi smo nedjelja, utorak imam presicu, a još mi fale dvije povratne informacije da zaokružim sve informacije koje ću imati. Utorak ću to vrlo rado podijeliti sa javnosti. Koliko si kontaktirao? 4, 5, 6, 2, 3? Petorica. Petorica. Jesu naše svi? Da. Dobro. Svoji faza eliminacije, ali znam da neću postići. Znači, utorak. Utorak ću imati dva ili tri odgovora. Dva ili tri odgovora imam. Čekam još dva, ali korektno je da ih sačekam. I da... Jel imaju težinu? Samo još to reci. Apsolutno. Mislim da ajmo reći da je recimo četvorica su u onom primarnom fokusu i tako dalje. Mislim da bilo koji odabir te četvorke bi zadovoljio bilo koga. Čak mislim i... da tu ne bi, da sva četvorica... I sve naše kolege, sportske novinare koji prate košarku, isto bi zadovoljio. Apsolutno, mislim da da. S obzirom da okay. Kroz razne medije svako naravno ima svog favorita i tako dalje, ali s obzirom na ono što se dešavalo, što je aktualno, što je moderno i tako dalje, kontakti su tu, očekujem da kolekcioniram sve informacije praktički ponedjeljak naveče i utorak će javnost o prvoj rundi pregovora saznati sve. Aco, hvala ti lijepo na dolasku u emisiju. Hvala ti što si podijelio ovu nedjelju sportsku sa sportom nedjeljom, onu sportsku informaciju koja je vezana za predstojeće periode koji slijede hrvatskoj košarci zajedno u braku sa ponovno s Acom Petrovićem kojeg smo tamo negdje ostavili prije nekoliko godina kada je reprezentativna košarka u pitanju i stalno smo ga nekako tražili, pa evo sad smo ga, Bogu hvala, ponovo dobili. I ja se nadam da su i oni koji su... zbog kojih je Aco i otišao, da su sad na neki način sretni, jer čini mi se nekako konsenzus je, to je nekakav moje mišljenje i u javnosti, sportskoj i ovako nekako po kuloarima, povratak Ace Petrovića, ljudi poput tebe, poželjan je u ovom trenutku da se vratimo na onu reset fazu za ove stvari koje nas čekaju. Imamo posla, Aco, ajme majko. Mislim da svatko ko može pomoći, jednostavno to treba transparentno artikulirati. I mislim da se može napraviti. Ono što je bitno, samo da ti završim, bitno je napraviti i ja se po prvi put nalazim, ali mislim da sam zato spreman. Po prvi put se nalazim u situaciji da u krajnjoj, kad govorimo o A selekciji, imaš 3 godine da napraviš prije kada si bio izbor, sve je bilo prva sljedeća. E sad, po prvi put se nalaziš i zato mislim, i ovo je poruka u krajnjoj liniji za neko od one četvorke koja možda gleda ili će možda gledati ovu tvoju emisiju. A sigurno. Ovo je vrijeme za prihvatiti ovaj posao. Biti izbornikom reprezentacije. Jer sad imaš 3 godine da napraviš Hrvatsku modernom. A ovog trenutka, samo da ti napomenem jedan detalj kada govorim, recimo, ajde da spomenemo 6 igrača. 6 igrača na visokim pozicijama. A da tu ne stavljamo uopće ove kapitalce koji igraju po Euroligi, NBA-u i tako dalje. Znači, Matković, Branković, Prkačin, Bender, Drežnjak, Ivšić, da nekoga ne zaboravim u tom kontekstu. Hej, pa to su ti dvije pozicije, a govorimo o procesu 3 godine. Ja ću napraviti sve, ono recimo, ona dobra je stvar što je, i to će isto vjerojatno ići nekakvim privatnim kanalima, Stojkovim privatnim kanalima prije par godina osigurao Hrvatska da nastupa na ljetnoj lizi. Sljedeće ljeto mi nemamo nikakvih obaveza. Ja ću isto tako privatnom linijom preko Vorena pokušati osigurati da ponovo imamo radno ljeto i da odemo na tu ljetnu ligu, da se nađemo, izbornik da odabere 10 igrača, 12 igrača, 14 igrača, idemo na ljetnu ligu, idemo početi otvoriti taj proces. I to je bitno. I još jedan detalj i završavam. A to je, nadam se, imam praktički dogovorene razgovore sa trojicom ljudi, njihova imena ću imenovati, kako da napravimo urbi et orbi jedan dokument
o radu u omladinskim kategorijama. Što znači, što treba, naravno da ja ne mogu nekome u Osijeku, Dubrovniku ili tako dalje nametnuti da li, ali tamo će biti što treba raditi klinac u 12, što treba raditi selekcija u 14, što treba raditi tu selekcija u 16, kako bi oni došli kvalitetno pripremljeni u selekciju. Hrvatska škola košarki, tako, neko se zove, škola za početnike. Da, to je nešto što je Hrvatski nogometni savez kroz neke svoje publikacije u prošlosti napravio, pa i kroz ovu emisiju smo imali prilike vidjeti jednu od njih. Aco, hvala ti lijepo na dolasku još jedan put i zaista ti zaista puno sreće. Sport Nedjeljom je uvijek tu. Puno sreće svima nama. Tako je, apsolutno. Idemo dalje. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Generacije naših ljudi za generacije koje dolaze. Hvala vam na povjerenju koje traje već 100 godina. Mekset Crijep, naših prvih 100 za vrijednosti koje traju. U prodajnim centrima ERA možete naći građevinski materijal svih renomiranih brendova, keramičke pločice i sanitarije, vodomaterijal, elektromaterijal, stolariju, alate, boje, lakove, te kućne potrepštine i kućanske aparate po najpovoljnijim cijenama. Besplatna dostava 30 km od svakog centra. ERA, od temelja do useljenja. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Jerkić Bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejaio bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksuz, oni su postali neizostavan sadržaj. Skelin Mont iz Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Deset dana slavlja za 10 godina Lee Vision optike. Od 19. do 30. rujna dođi i proslavi s nama Lee Vision rođendan. Iskoristi super kupon od 50% iz Lee Vision aplikacije na sve dioptrijske i sunčane okvire. Čekaju te još brojna Lee Vision iznenađenja. 10 godina gledamo zajedno. Lee Vision optika. Knjiga Povijest nogometne organizacije, lopta je okrugla jer takav je potpis, odnosno potpis Vladimira Ivete na ovu knjigu. O čemu priča knjiga? Nadam se, jedan objektivni prikaz razvoja nogometne organizacije prvo u svijetu, a potom s naglaskom u Hrvatskoj. Znači, kad kažem nogometna organizacija, to su od početka, od ujednačavanja pravila nogometne igre, što mislim, onaj osnovni bio poticaj uopće za razvoj nogometa kao tako kakvog danas poznamo, pa osnivanje nogometnog saveza prvo Engleske, što je bio neposredni razlog zapravo ujednačavanje igre, da bi se on savez zapravo osnovan, da bi osigurao primjenu tog jedinstvenih pravila, a što je bio preduvjet za razvoj i klubova, kasnije regionalnih saveza, međunarodnih organizacija kao što su FIFA, UEFA, a među njima onda naravno i različite oblici strukture u nogometne u Hrvatskoj koji su ovisili o državnoj pripadnosti Hrvatske u pojedinom povijesnom trenutku. Pa evo samo one koje su najvidljivije prema vani, na primjer kakva oprema igrača. Na početku su bile 2-3 svega pravila, danas imamo recimo FIFA pravilnike od 70 stranica samo o opremi igrača. Zatim tko može suditi utakmicu, znači samo sudac određene razine koji ima položen sudački ispit od broja utakmica i tako dalje, koje bi FIFA odredila ako govorimo o međunarodnim utakmicama. Tko može biti delegat, koji igrači imaju pravo nastupa, bilo za klub ako su registrirani ili pravo nastupa za reprezentaciju, to se isto kroz povijest
znatno mijenjalo ta pravo nastupa za reprezentaciju. Na kojem terenu, na kojem stadionu se može igrati. Mm-hmm. Nemoj se svaka utakmica na svaku. Znači to ono samo vidi vas. Sve što je ispred toga, znači još liječnički pregledi i sve slično, to je ono što se zapravo ne vidi u divane dok gledamo utakmicu, a što sam želio da se prezentira. U posljednje vrijeme, kada je Hrvatski nogometni savez, eto, imali ste prilike kroz emisiju Sport nedjeljom vidjeti, u kratkom vremenskom periodu dvije promocije, dvije priče o knjigama koje su izdali. Najprije ona vezana za našeg glavnog tajnika HNS-a, a sada je sama izmjena čast, predstavite Petar Krpana, naš bivši reprezentativca, instruktora glavnog u HNS-u. Hrvatska škola nogometa, u najkraćim crtama, sve je jasno, riječ je o nogometu, prefiks Hrvatska, dakle sugestija da se želi na neki način sugerirati što to Hrvatski nogometni savez i ljudi koji rade promišljaju i na neki način sprovode na terenu, ali evo, mikrofon je tvoj, Pera. Pa, hvala ti na ovome uvodu. Hrvatska škola nogometa sve si rekao. Prvo bih normalno zahvalio se našim suradnicima koji su radili na ovoj knjizi, to je Dinamo, Hajduk, Rijeka i Osijek. Ipak, ajmo reći koje su škole nosioci kvalitete, gdje smo s njima napravili jednu fenomenalnu suradnju i drago mi je što su ta četiri kluba htjeli sudjelovati svi zajedno u tom projektu, dali su i svoje materijale, mi naše materijale spojili smo sve u jedno, ili ipak želimo imati neki unificirani, ajmo reći, sadržaj koji će nam pomoći našim županijama, središtima da ta djeca imaju kvalitetan rad, da damo smjernice novim trenerima, da se i oni razvijaju kroz to i da oni pomognu djeci kroz ovaj sadržaj koji smo uzeli od naše velike četvorke. Josip Vavrodić, novi predsjednik Hrvatskog plivačkog saveza, nekako očekivano nakon odlaska gospodina Veselice da ste vi to s obzirom i na poziciju i u Leni. Komentar onako prvi. Pa jako sam sretan i zahvalan na ukazanom povjerenju i nadam se da neću nikoga razočarati. Velika je čast, pogotovo s obzirom na to da postoji tradicija dvogodišnja još od moga oca koji je zapravo začetnik cijelog tog našeg plivačkog sporta u Hrvatskoj, da evo imam čast sada biti predsjednik Hrvatskog plivačkog saveza. Pretpostavljam kvalitetne informacije, stavovi i mišljenja kad se gospodin Varvodić okrene iza sebe ima za svoga prethodnika. Apsolutno. Kontinuitet rada i uspjeha u plivačkom sportu u Hrvatskoj je ogroman. Kad se sjetimo zapravo da imamo i olimpijske medalje i finala i svjetske medalje i svjetske rekorde, europske rekorde, započet je nekakav program obnove tih uspjeha i rezultata i nadam se da ćemo mi nastaviti istim tempom i u ovom našem mandatu i u narednim ciklusima. Ono što je bitno da je ovaj plan koji mi sada slažemo i ovaj novi izvršni odbor da predstavimo program za narednih 10 godina. Dakle, ne želimo se vezati na jednu godinu ili na Parisku olimpijadu, već da se vežemo na 2032. i ono što mi nudimo kao razvoj tih mladih ljudi do kvalitetnih vrhunskih rezultata u seniorima. Dobili smo i novi izvršni odbor, nadzorni odbor, sve nekako novo, ali rekao bi dijelom i staro, dakle prokušani kadrovi, iskusne osobe koje su imale ovu, rekli bi, kvalitetnu cestu do ove vaše inauguracije. Apsolutno, predsjednik je pristao ostati u izvršnom odboru, što je lijepo za nas, pogotovo s obzirom da je ujedno i ANAF i sponsor saveza, i Jadranka Orešković, Marina Gržinić i gospodin Čaleta Car, tako da to su ljudi koji su od prije, ali imamo i genijalne nove ljude koji su mi jako dragi, pogotovo Marko Strahija, potpredsjednik, naš bivši vrhunski plivač koji zapravo radi u sportu cijelo vrijeme i u plivanju i od njega očekujem jako puno, ali od Davora Brdara, Joška Vučetića i svih drugih koji su tu, koji su bivši plivači, koji razumiju taj sport jer ga žive zapravo od svojih najmlađih dana i oni tu mogu najviše doprinijeti. Ono što je fokus i želja moja za budućnost je da pokažemo da je nama struka najvažnija, dakle trener i stručna programska komisija, da čujemo što oni žele, kako oni vide razvoj sportaša i ujedno ti sportaši, dakle što prije razvoj komisije sportaša, uključivanje njih u rad izvršnog odbora, čuti njihovo mišljenje, njihove želje, jer načelno i Hrvatski plivački savez i cijeli sport postoji radi sportaša i trenera. Vlada je rekla, evo sada malo o loptačnim sportovima, malo ćemo pomoći našoj sportskoj izvrsnosti, ali plivanju svega 250 tisuća kuna čini mi se u odnosu na nekakvih 50, 60 ili možda čak 70 milijuna. Morat ćemo se potruditi malo više, ovi koji vole plivanje, za u budućnosti, da takve stvari se ne događaju.
Pa evo, to je zadatak mene i izvršnog odbora. Plivanje je, kao što ste rekli, bazni sport, nije samo sport, to je vještina preživljavanja. Dakle, i kao takav je iznimno bitan za cijelu populaciju, ali ujedno, s obzirom na velim te sve rezultate koje su postojali početkom 2000-ih sa olimpijskim svjetskim medaljama, mi jednostavno moramo omogućiti više sredstava. Mislim da plivanje zaslužuje više sredstava, ali mi ćemo ako izvršni odbor raditi na tome. Ja vjerujem da je tu samo potreban dijalog i razgovor i da će sve doći na svoje mjesto. Evo, javnost je po prvi puta u Sportu nedjeljom upoznala novog predsjednika Hrvatskog plivačkog saveza, kojemu dajemo maksimalan vjetar u leđa, potporu, zaželjeti sreću i naravno vidimo se u ovim godinama koje su pred nama u emisiji Sporta nedjeljom i dalje. Hvala vam puno i hvala na svemu što radite za plivanje, ali i za druge sportove. Evo, kažem da bez vas novinara ne bi bilo ni sporta, jer to je kao ono, ako drvo padne usred šume, ne znamo mi zapravo da je palo. Tako ni ovo, mi možemo plivati i igrati vaterpolo i veslati i sve drugo, ali ako vi to ne prenesete ostaloj javnosti, džabe nam posao. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj. Mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Još nisi registriran? Registriraj se na Lutrija.hr i osvoji 30 kuna bonusa za prvu prijavu, te 100% bonusa na prvu uplatu. Lutrija. Dodir sreće. Opločnici, rubnjaci, urbana oprema, specijalni elementi, cestovni program, montažna gradnja, zidovi za zaštitu od buke. Beton Lučko. Il Camino na Zagrebačkoj aveni 104B. Tu se jede fino. Hrvatska nogometna reprezentacija igra sjajno u Ligi nacija i ima 3 pobjede za redom nakon 2-1 protiv Danske. Ako se pobjedi Austrija u Beču, zagarantiran je plasman na Final Four i bogati novčani bonusi. Mladi pak u 21 reprezentativci traže prolazak u uzvratu kod Danske u dodatnim kvalifikacijama za plasman na Euro. Nakon što je reprezentacija ostala bez izbornika, a savez bez predsjednika, Aleksandar Petrović imenovan je glavnom osobom za struku, a utorak bi mogli saznati i ime novog izbornika. Rukometaši PPD Zagreba, nakon što su izgubili u prvom kolu Lige prvaka od Danskog Gudmea, sada su doživjeli još jedan uvjerljiviji poraz od moćnog Magdeburga 35-25. A rukometašice Zagrebačke Lokomotive u ženskoj Ligi prvakinja tražile su prve bodove protiv Podgoričke Budućnosti. Nakon što smo proslavili 110 godina Hrvatskog teniskog saveza, Međunarodni teniski savez ili ITF objavio je rang listu reprezentacija u Davis Cup natjecanju, a Hrvatska je na tom popisu uvjerljivo vodeća. Lijepe vijesti dolaze iz veslanja. Sa svjetskog prvenstva braća Lončarić bili su drugi u C finalu, dok su sestre Jurković zabilježile svoj najbolji rezultat do sada, a to je 6. pozicija. A hrvatske odbojkašice su porazom započele svjetsko prvenstvo u nizozemskom Amsterdamu. Djevojke su izgubile od Poljske 3-1. I evo ga, sa točkom na i tradicionalno odjavljujemo emisiju. 699. izdanje, 17. sezona je iza nas. Vjerujemo da smo za sladokusce sportske napravili najbolju moguću sportsku nedjeljnu priču. Ostanite uz program Sporta nedjeljom i u sljedećim tjednima koji dolaze. Pratite nas na našim društvenim mrežama Sporta nedjeljom. Naš YouTube kanal zapratite pa ćete u svakom trenutku 24 sata, 7 dana u tjednu znati što se događa istinski u hrvatskom sportu. Web stranica uvijek na dispoziciji. Za tjedan dana u isto vrijeme, dragi sportski prijatelji, sportski pozdrav!